sportaši su u povijesti stvarali mostove između primitivaca posvađeni. U Beogradu bilo na Marakani, to sam 100 puta pričao, to mi je obilježilo život. Nestane svjetla. Sine moj, svaki srpski igrač ufati mog igrača i čuva ga. Jeba, ja sam imao suze u očima. Profesionalci. Miroslav Ćiro Blažević, fudbalski trener. Prvi program u 13:30.